Može? Jel čekamo nešto, oprostite, ili možemo? Može, da bi se ja krenuo. Može? Evo, lijep pozdrav svima. Hvala vam lijepa što ste došli. Malo je ružno vrijeme, ali i to je draž. Falilo nam je ove godine malo snijega. Želim vam svima, naravno, sretan Uskrs. Recimo to ovako, jedan simpatični protukandidat bi vjerojatno rekao ovdje da bi zbog ušteda, kada bude gradonačelnik danas sutra, ukinuo dvije lokomotive na ovakvim vlakovima, stavio bi samo jednu. Međutim, ono što je bitno, bitno je da smo mi za samo nekoliko minuta, doslovce, ja bih rekao 6-7 minuta, i Sesveta stigli ovdje u Trnavu, što je dokaz onima koji se koliko toliko bave željeznicama ili barem gradskim prometom, da je to najsigurniji, najbrži, najefikasniji način prijevoza. Sve ono što bi trebalo, možda i kad nema gužvi, 15-20 minuta savladati u vrlo kratkom vremenu. Ali da bi se to moglo dogoditi, moraju se steći neki preduvjeti. Ja znam da je vrijeme obećanja, predizbornih obećanja, i ja znam da mediji tumače to na način, evo, sad će nam obećati svi ovo, svi će obećati ono. Ja nisam čovjek koji obećava, ja sam čovjek koji izvršava, i što je vrlo lako provjeriti iz mog životopisa i svega onoga što sam ja u životu sagradio. Ako ništa drugo, sagradio sam barem 2-3 kuće u svom životu za svoju obitelj. Dakle, da bi se koristili više ovim, mora željeznička pruga prestati biti prepreka. Puno je gradova, pa čak i grad u kojem sam rođen, moj Osijek, upravo u ovom kontinentalnom dijelu, jednostavno, s jedne strane je građen uz rijeku, pa je rijeka prirodna prepreka, a s druge strane, naravno, ljudi su napravili željeznicu, pa je onda to prepreka koju je napravio čovjek. Kako ju je napravio, tako je može ili A, izmjestiti, ili B, učiniti da ne smeta i da ne ometa promet kao što ga ometa u gradu Zagrebu u smjeru sjever-jug. Kada bi ova pruga bila denivelirana, što znači kada bi je, da prevedemo, kada bi je ukopali, što nije problem i zašto postoje studije, vrlo bi se brzo i efikasno mogli kretati u gradu Zagrebu i vrlo bi se brzo i efikasno povezali centar grada sa svojim prigradskim naseljima, pa čak i sa onim dijelovima koji gravitiraju u gradu Zagrebu. Ono što trebamo napraviti je trebamo izabrati osobu koja će to učiniti. Trebamo doći u situaciju da, zašto će nam dati i novce iz Europske unije, deniveliramo tu prugu i da pruga prestane biti prepreka, nego da pruga postane poveznica kojom ćemo se i mi i naša djeca brže i efikasnije kretati. Da vam ne govorim o tome da u gradovima koji su barem meni uzori, u kojima sam imao priliku živjeti poput Minhena, ovakovi načini transporta su nešto što je svakodnevnica. Oni to zovu S-Bahn, oni to zovu U-Bahn, mi to zovemo željeznica. Evo, ja se nadam da će biti prigode da Domovinski pokret, da moje kolege, posebice profesor Dobrović, koji je veliki stručnjak u ovom dijelu, i ja kao budući gradonačelnik, napravimo prvi korak. Kod svake kapitalne investicije važna je vizija i važan je taj prvi korak. Jednom zgodom kad bude bilo prigode, pričat ćemo o tome kako je, recimo, probijena treća cijev za vodovod u New Yorku u roku od 30-40 godina, a rađene su studije 50. godina prošlog stoljeća. Treba imati viziju, treba imati hrabrosti. Nažalost, Zagreb u zadnjih 20 godina nije imao kapitalnih investicija, a ovo je jedna od investicija koja bi se definitivno isplatila i koja bi donijela boljitak građanima grada Zagreba. Pa evo, ovdje svečano u Trnavi obećavam, kada budem u prigodi odlučivati o budućnosti i prometnom razvoju grada Zagreba, definitivno ću željeznicu koristiti kao najsuvremeniji i najbolji, najkvalitetniji, najbrži način povezivanja dijelova grada. Imate li neki makar i najgrublji okvir koliko bi projekt deniveliranja koštao? Nemam. Nemam. Mislim da to stručnjaci mogu izračunati, profesore. Znate li vi otprilike? Ne. Ne, međutim, ono što je vrijedno reći da postoje i privremena rješenja na koje itekako računamo, jer je to strateška stvar podići ili spustiti željeznicu, a ljudi danas imaju akutni problem prelaska. Recimo, ovdje imamo Osječku, tu je neurologična točka ovoga dijela grada. Tako da imamo rješenje. Ako su imali novaca za žičaru, ja sam uvjeren da imamo novaca i za ovo. Mislim da je najvažnija stvar kod svakog investicijskog ciklusa napraviti neke stvari koje se inače ne rade.
Mi imamo recimo sada osigurane novce navodno za obnovu nakon potresa, ali taj financijski dio u projekt managementu dolazi kao treći korak. Morate imati prije svega ideju, morate razraditi to kao planove. Dakle, kada se dogodi situacija da stvorimo planove i kada ih budemo išli realizirati, onda ćemo razmišljati o tome koliko košta, a kada se investicija izvodi, onda je važno da ne budu veliki takozvani VTR-i ili vantroškovnički radovi. Oni su, nažalost, kod žičare dosegnuli 1,5 do 2 puta primarne investicije. Napravit ćemo to i jako mi se svidjelo danas putovati vlakom, to moram priznati. Ne znam kad ste vi zadnji puta, žao mi je samo što nismo ispohali pile. Pojeli bi ga mi u 6 minuta bez problema. Imate li još kakvih pitanja? Možemo na temu koja nije nužno vezana za današnji događaj. Vjerojatno ste svjedočili ono što je šokiralo cijeli Hrvatski zadnjih nekoliko dana u cijelu veliku svjetnu, a to je nažalost ova tragična sudbina malo djevojčice. Nije to prvi takav slučaj što je cijela Hrvatska nažalost djevojčice. Što vi mislite da je razlog, kako vi vidite zakonu stanu sustav socijalne skrbi u Hrvatske i zašto je razlog? Da, koliko sam ja uspio pročitati, znam isto iz medija, koliko znate i vi, ovo je neki peti slučaj u zadnjih nekoliko godina koji se dogodio, što je jedna velika tragedija, nedužno dijete iz neke udomiteljske obitelji biva nečijom odlukom prebačeno nazad kod roditelja koji su navodno poznati po lošim uvjetima u njihovoj obitelji. Tragedija se dogodila, ja sam u svoj status, u Facebook statusu, čak se asocirao na neki način na ono što se dogodilo sa u domu umirovljenika, sa ljudima starije životne dobi kada se eto zbog požara isto izgubilo više ljudskih života. Puno toga u sustavu ne funkcionira. Ja ne bih volio da se današnja tiskovna konferencija sve ovo o čemu smo pričali pretvori u stvari u jedan ideološki prijepor oko nekih stvari. Moj stav oko nekih ideoloških pitanja po krajnjoj liniji toga je uvijek jedan te isti. Dijete nije modni dodatak. Dakle, dijete je dijete i ja mislim da u Hrvatskoj postoji jako puno situacija u kojima sustav ne funkcionira dobro zbog toga što u tom sustavu se, opet velim, svrha i fokus prebacuje na ljude koji su u sustavu, a ne one o kojima se sustav brine. Tako da, osobno, mislim da trebamo doći u situaciju da stvorimo dovoljno sredstava da dijete bude blagoslovno. I da roditelji žele zadržati to dijete, i da roditelji žele odgajati to dijete, i da roditelji žele imati puno djece. Grad Zagreb je grad u kojemu je taj dio, barem možemo se nečim pohvaliti, na, ja bih rekao, vrlo visokoj ljestvici i potrudit ćemo se da i dalje skrbimo o djeci i da pomognemo roditeljima da žele imati djecu i da ih žele odgajati.